A ulasku u izbornu godinu nizu afera koje potresaju Hrvatsku, hrvatskom pravosuđu, o budućim ili najavljenim kandidatima za izbor za predsjednika Republike, o čemu će zapravo odlučivati, kada je riječ o samoj utrci, razgovaramo uživo u studiju Novog dana sa bivšim predsjednikom Republike Hrvatske Stipom Mesićem. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Mesiću, kad govorimo o ovom slučaju pomilovanja, predsjednica tvrdi nisam vidjela presudu, ali sam kao majka, žena, predsjednica donijela odluku. Je li takav način pomilovanja u skladu sa Ustavom i zakonom? Pa ja mislim da nije, da je to jednostavno dio izborne kampanje, jer ako se ne vidi točno o čemu se radi, teško je onda i donositi prave odluke. Ja imam velike prigovore na rad hrvatskog pravosuđa, ali u svakom slučaju na ovaj način se to ne radi. Naime, ja ću vam reći samo jedan slučaj. Ja sam kao predsjednik Republike odgovorio na jedno novinarsko pitanje kada su mi postavili pitanje zašto se jedan čovjek koji je presuđen za gospodarski kriminal ne vraća u Hrvatsku, on je u Francuskoj, i onda se javio francuski odvjetnik koji je rekao da se njegov klijent ne vraća u Hrvatsku zato što u Hrvatskoj u duševnim bolnicama ubijaju svoje političke protivnike. Možete misliti. I ja sam odgovorio tome novinaru, prenio je jedino to Večernji list, da može doći kod nas, ima bolnica u kojoj se može sam uvjeriti da li je to točno. To me je koštalo, hrvatsko pravosuđe me presudilo pravomoćno, to me je koštalo preko 150.000. Dakle, ja kao predsjednik Republike nemam pravo štititi hrvatske institucije. Dakle, imam što šta prigovoriti hrvatskom pravosuđu, ali što se tiče ovog načina, mislim da je to trebalo na jedan drugi način riješiti, čim se dobiju svi relevantni podaci, predsjednica će donijeti odluku. Rekli ste da niste zadovoljni hrvatskim pravosuđem. Što smatrate najviše zabrinjavajućim u Hrvatskoj? Pa upravo ta nevjerodostojnost. To da sudovi nemaju jedan kriterij kod odlučivanja, kod kažnjavanja, tako da bi u tom smislu trebalo u pravosuđu ipak nešto učiniti da dođe do ujednačavanja kriterija. Je li hrvatsko pravosuđe, prije svega DORH i USKOK, pod pritiskom? Imamo nekoliko slučajeva koji su otvoreni, od slučaja elitne prostitucije, SMS-ova, pa i posljednjeg slučaja ministra Tolušića u kojem su pokrenuti izvidi, ali nikakvog rezultata istrage nemamo. Pa ja mislim da ima dosta političkog utjecaja, pogotovo na one kadrove koji su došli nekompetentni na svoja mjesta, koja su došli na mjesta sudaca ili državnih odvjetnika jednom drugim izborom. Znate, ne po kompetenciji, nego po pripadnosti određenoj političkoj opciji. Vlada li još uvijek hrvatskom takozvano paraobavještajno podzemlje? Pa evo, po ovim zadnjim aferama vidimo da smo svjedoci svi da se tu radi o jednom uplitanju paraobavještajnog podzemlja u funkcioniranje sustava. Kad govorimo o tim detaljima, jesu li ti detalji zaista zabrinjavajući u smislu da državne institucije nemaju snage razriješiti, ili da su još uvijek dijelovi tog takozvanog paraobavještajnog sustava dijelovi hrvatskih institucija koje donose odluku ili rade na istragama? Pa ima puno toga što je zabrinjavajuće. Prije svega ima i nešto što može ohrabrivati. Evo, recimo, posljednja izjava kardinala Bozanića na određeni način može ohrabrivati, jer u hrvatskom društvu na jednom je postalo sasvim
sasvim normalno da se tiskaju knjige, da se snimaju filmovi koji su totalni falsifikati. I to ne doživljava neku naročitu kritiku. Dakle, iskrivljuju se povijesne činjenice, a posebno u crkvenim krugovima promoviraju se knjige proustaškog, profašističkog sadržaja i to je bilo vrlo zabrinjavajuće. Poslije ove izjave kardinala Bozanića, pretpostavljam da će se na određeni način to odraziti prije svega u crkvenim krugovima, ali i u hrvatskoj javnosti. Je li ta izjava dovoljna da prekinemo činjenicu ili praksu da smo imali primjerice tri kolone za obilježavanje dana sjećanja na žrtve Jasenovca? Imali smo dakle vladinu kolonu, kolonu židovske općine, kolonu antifašista i manjinskih zajednica. Hoće li ove godine biti mogućnosti da se ta kolona zajednički... Pa jasno da se sa Jasenovcem puno bavimo od kada je i on kao logor formiran, najveći logor, najstrašniji logor koji je bio na prostoru Hrvatske, na prostoru bivše Jugoslavije. I sve ono što su neki pokušali od Jasenovca napraviti, na jednoj strani da se multipliciraju žrtve, što je nepotrebno, nekakve skoro milijunske žrtve, do onih koji tvrde da logora tamo uopće nije bilo za vrijeme rata, da su to bili jednostavno radni pogoni. Naime, svima je jasno, ja mislim čak i onim falsifikatorima, da je logor radio čitavo vrijeme do proboja tih zatvorenika, kada je najveći dio izginuo i nakon toga su pobijeni svi koji su ostali u logoru i logor je razrušen, miniran i kraj rata su dočekale ruševine. I tada dolaze zarobljenici Nijemci iz Stare Gradiške koji su dovedeni da očiste ciglu, crijep, građevinski materijal i da to voze seljaci iz okolnih sela čija su sela bila spaljena, čije su kuće bile spaljene. To je ono što se događalo na prostoru Jasenovca. Dakle, tu niko nije mogao biti ubijen, niti je ubijen. I niti je to više mogao funkcionirati kao logor jer su ga ustaše minirale. Unatoč toga, u crkvenim krugovima održavaju se promocije knjiga koje govore o trostrukom djelovanju toga logora, što je jedan apsurd, ali ja se nadam da će i to prestati. Kako vidite djelovanje takozvanog vijeća za suočavanje s prošlošću koje je trebalo donijeti i preporuke oko kaznenih djela, primjerice pozdrava za dom spremni? Mislim da to uopće nije trebalo formirati, jer po ovome što se sada događa, to je dovelo samo do određenih nesporazuma. Naime, za dom spremni nikada nije bio pozdrav u Hrvatskoj vojsci. Je u nekim dijelovima HOS-a, ali HOS je bila ilegalna organizacija. Mi smo poslije osamostaljanja Hrvatske mogli samo intervenirati u granicama Ministarstva unutrašnjih poslova. Ali nismo mogli donositi nikakve propise koji se tiču obrane, dakle, koji se tiču vojske. Mi nismo mogli stvarati vojsku, a izazovi su bili veliki. Samo krenimo od Knina. I da bi mogli odgovoriti na te izazove, mi smo formirali Zbor narodne garde. To je po ugledu na karabinjere u Italiji i na žandare u Francuskoj. To je postrojba koja je bila u sklopu unutrašnjih poslova, ali je bila pod vojnim ustrojem. Dakle, sa dugim oružjem.
da je mogla ići i na one akcije koje su tražile veće angažiranje. Dakle, da ne bi došlo do sukoba između ove ilegalne organizacije HOS, Tuđman je inzistirao kod Gojka Šuška i drugih da se to što prije inkorporira u Hrvatsku vojsku, u Zbor narodne garde, što je i učinjeno. Međutim, problem je nastao drugi, da je za vrijeme vlade Ivice Račana neko neodgovoran upisao jednu udrugu i tamo je u njihovom statutu pisalo za dom spremni. Sada, umjesto da se ide sa jednom normalnom akcijom, a to je da po pravu nadzora ministarstvo, kad je uočilo ovu jednostavno ovaj previd koji se dogodio, da jednostavno traži da se u tom statutu izbriše. I to je sve. Dakle, trebalo je po pravu nadzora ukinuti taj pozdrav koji je ušao u normativni akt te udruge i s time bi problem bio riješen. Nikakva komisija nije trebala. A time bi se onda riješili svi ovi drugi nesporazumi. Ima nesporazuma puno. Vidite sada, kad na jedan način jedan Bozanić, koji je do sada slovio kao čovjek koji se pomiruje sa falsifikatima povijesti, kad izlazi... Što je po vama uzrok ili zašto se to dogodilo upravo sada? On je na jedan pravi način u pravo vrijeme istupio i rekao što misli o holokaustu, ali i rekao što misli praktično, što misli o NDH i Jasenovcu. A u isto vrijeme imamo predsjednika Sabora koji jasno optužuje genocid, optužuje sve ono što je učinjeno u njemačkim logorima, u progonu ljudi, prije svega Židova, Srba i svih Roma i Hrvata, demokrata. Dakle, on je osudio nacifašizam, ali nije osudio NDH i zločinački režim Ante Pavelića. Kad govorimo o sadašnjem trenutku, spomenuli ste obranu, jedno od temeljnih pitanja je nabava vojnih zrakoplova. Kako vidite cijeli taj proces, je li on zaista bio transparentan i jesmo li saznali pravu istinu o svemu što se događalo, tko je znao ili tko je trebao znati da problem sa izraelskim vojnim zrakoplovima postoji? Pa znate, o našoj avijaciji je bilo puno govora i u moje vrijeme, pa sam ja iskoristio priliku da kod predsjednika Putina interveniram, da nam dozvole da za onaj ruski dug, klirinški dug, možemo kupiti helikoptere. To su ovi helikopteri koje danas imamo. To je provelo Ministarstvo obrane i mislim da je to bio dobar posao, tako da smo iz tog duga malo intervenirali u svoje zrakoplovstvo. A što se tiče aviona, jasno, nikad nismo imali dovoljno novaca da uđemo u jednu ozbiljnu kupnju. Sada smo članica NATO pakta. Sada je pitanje da li treba ući u jednu veliku takvu akciju kupnje koja bi opteretila budžet za dugi niz godina, a pogotovo na ovakav način koji je bio diskutabilan od prvog dana. Jednostavno, niti ured predsjednice, niti vlada, a prije svega Ministarstvo obrane, nije razumjelo poruke koje su slale Sjedinjene Američke Države, odnosno institucije Amerike. Nisu li samo razumjeli ili su razumjeli, ali su ipak pokušali ostvariti posao koji se pokazao neostvarivim? Je li time nanesena šteta ugledu Hrvatske? Pa kako god okrenemo, odgovor na ovo vaše pitanje opet je
minus za vladu. Jer ako nisu razumjeli, opet je veliki problem. Nalaze se na čelu države, a ne razumiju pitanje koje treba riješiti. A ako kažemo da su razumjeli, a unatoč toga išli u jedan posao koji se ne može ostvariti, onda je opet pitanje vjerodostojnosti te politike. Kad govorimo o izbornoj godini, ulazimo zapravo u gotovo godinu u kojoj se prvo ide na europarlamentarne izbore, zatim slijede i predsjednički izbori. Zašto se do sada nitko nije ozbiljno pojavio kao kandidat ili ustvrdio da ulazi u utrku za predsjednika Republike po vašem sudu? Pa očito da se u političkim krugovima rade procjene na koji način i kada se uključiti u tu kampanju. Ja vidim i predsjednica, aktualna predsjednica, i ona čeka, ona je skroz u kampanji, dakle od prvog dana kad je nastupila na svoju dužnost, ona je i otvorila kampanju za novi mandat. Ali formalno ona još čeka jedan trenutak da malo to bude šokantnije, da malo bude uvjerljivije i da onda nastupi kao sa kampanjom. Može li predsjednica Republike bez podrške HDZ-a ući u utrku za drugi mandat i ima li tu podršku, je li promijenila svoju politiku ili kritizira li HDZ kao što je pa to učinila? Bez jedne velike stranke teško je dobiti izbore u Hrvatskoj. Teško je dobiti zbog toga što infrastruktura ipak igra veliku ulogu. Ja to imam iskustva upravo iz dva predsjednička mandata. Jedno je da se dobije jedna opća podrška, a drugo je infrastruktura koja mora provesti sam taj proces izbora. Iako dozvoljavam da je moguće i bez velike stranke, ali opet pod uvjetom da dobije kandidat, da dobije opću podršku u hrvatskoj javnosti. Može li Zoran Milanović nakon izlaska iz politike ući u predsjedničku utrku i pobijediti Kolindu Grabar-Kitarović? Zoran Milanović je fajter, on je obrazovan, on je čovjek koji se na određen način afirmirao u politici uz nekoliko krivih koraka. Ukoliko je on svjestan u čemu je pogriješio, onda ima šanse. Ima šanse dalje u politici, pa čak i za mjesto predsjednika. U čemu je pogriješio? Što smatrate da su bile njegove temeljne pogreške? Pa njegova temeljna pogreška je bila prije svega to da je išao na jedan razgovor sa onima koji krše hrvatske zakone, koji krše hrvatske propise. Dakle, s njima ići u jedan razgovor čime ništa nije dobio, a izgubio je puno. Dakle, to je jedna od njegovih grešaka. Druga greška je što nije pozvao papinskog nuncija i dao mu jedan non-paper što govore biskupi. Naime, ako biskup kaže na misi, na propovjedi, ako kaže za vrijeme vlade gospodina Milanovića, ako on kaže ovo je nenarodna vlast, ovo je protunarodna vlast, ovo je zločinačka vlast, taj dan treba pozvati papinskog nuncija i dati mu što govori, što biskupi govore. Papa bi reagirao. Dakle, to se nije smjelo propustiti, jer to je otvorilo prostor i za neke druge nakaradne izjave koje su se kasnije umnožavale i sve je to štetilo zdravlju ove nacije, političkom zdravlju ove nacije. Postoje li mogućnost da neki od kandidata koji do sada nemaju stranke, nisu postojali u političkom životu, poput Dalije Orešković, ostvare ozbiljan rezultat u utrci za predsjednicu Republike?
Pa postoji. Znate, politika vam je nepredvidiva. Ja sam 65. Dakle, kad neki nas trpaju u onaj prostor iza željezne zavjese, što nema nikakve veze, dakle, u to vrijeme je bio jedan institut. Kada se biraju zastupnici za savezni parlament i za Hrvatski sabor, tada je bio jedan institut da je potencijalni kandidat mogao na sud dovesti preko 100 građana koji bi za njega potpisali kandidaturu i s tom listom je kandidat otišao pred izbornu komisiju i on je postao legalno kandidat. Dakle, u nikakvom socijalističkom lageru to nije bilo moguće. Ali 65. u Hrvatskoj ja sam to napravio i ušao u Hrvatski sabor. Dakle, kad se u to vrijeme moglo sa jednom ozbiljnim pristupom i ozbiljnim porukama građanima moglo dobiti izbore, normalno da je to moguće i sada u sve ove moguća sredstva koja stoje na raspolaganju, moguće je dobiti izbore. Ja prije svega pratim istupe gospođe Dalije Orešković. Ona je shvatila probleme ovog društva, shvatila je način na koji se ono može rješavati. Mislim da ima potencijala i ja sam na jednom mjestu rekao, zvijezda je rođena. Mislim da ima šanse. I za kraj, pitanje političke korupcije i stranaka u Hrvatskoj. Imamo li danas sabor koji je zapravo predstavlja volju građana na izborima i može li se u ovakvom sastavu i s ovakvom većinom održati do kraja mandata, mislim na mandat Andreja Plenkovića u sadašnjoj vladi? Pa ovaj sabor očito ne predstavlja više volju hrvatskih građana. On predstavlja volju stranaka. Jer ovo sve što se sada događa, ovo preletavanje iz jedne u drugu stranku, to je nešto što zabrinjava zato što je to postala praksa. To više nije eksces. Dakle, uvijek je bilo preletavanja, ali to su bili ekscesi. Međutim, ovo je sada politika i zbog toga je i taj sabor postao nevjerodostojan. Dakle, on nije odraz onoga što su građani htjeli. Može li i jedna od afera koje su otvorena od Agrokora, Uljanika, INE, pa i posljednjih afera oko kupnje vojnih zrakoplova srušiti ovu vladu i parlamentarnu većinu? Pa ja mislim da ne, da srušiti vladu ne može, ali da može na određeni način pomoći građanima da shvate situaciju u kojoj se nalazimo i da shvate koliko to može pomoći Hrvatskoj da napravi jedan pokret, jedan korak unaprijed, prije svega u razvoju svoga gospodarstva, na čemu nije učinjeno skoro ništa, i na kraju da dođe do jednog ozdravljenja hrvatskog društva. Dakle, u tom smislu ja očekujem da će i ove kampanje, i kampanja za Europski parlament, i kampanja za izbor predsjednika, odnosno predsjednice Hrvatske i za parlamentarne izbore, da će dovesti do jedne nove atmosfere, jer ovo je postalo praktično neizdrživo. Neizdrživo za građane, neizdrživo za institucije, ali ne znam i kako nas doživljava naše susjedstvo. Jer smo sa svima u svađi. Na jednom, ja ne znam više tko su naši prijatelji. To je na koga možemo računati u smislu jedne ozbiljne međusobne suradnje.
Gospodine Mesiću, hvala vam na razgovor. Bio ovo Stjepan Mesić, bivši hrvatski predsjednik. Prošli smo sve teme u hrvatskoj politici, ali i u izbornoj godini u kojoj ulazimo. Ostanite s nama.